Europske udruge studenata prava Zagreb, kao organizatora konferencije Hrvatska i svijet na prekretnici, izazovi novog vremena. Sama Europska udruga studenata prava, kao što svi znamo, teži pravednom svijetu u kojem se poštuju ljudsko dostojanstvo i kulturna raznolikost. Evo, stoga u ovom vremenu u kojem imamo rat u Europi, gospodarsku, energetsku krizu, sigurno su ove teme vrlo aktualne i ja vjerujem da ćete nakon ove konferencije svi vi kao sudionici izići odavde bogatiji za brojne odgovore na brojna pitanja koja nas muče u ovom vremenu. Je zadesio surovi rat i agresija, a samim time dolaze pitanja koje se tiču budućnosti svih nas. Tri su stvari na koje posebno obraćamo pažnju, ili tri problema, tri pitanja. Odnosi sa studentima, internacionalizacija studija i isto tako naša društvena odgovornost pravnog fakulteta. Nitko nije predvidio, nitko nije očekivao. Došla je naglo, promijenila sve. Promijenila način našeg rada, našeg života, izmijenila političke prioritete, izazvala ogromne ekonomske, zdravstvene, financijske posljedice za naše društva i, što je najgore, trajala je jako dugo i traje još. Dakle, taj kontekst u kojem smo doslovno vidjeli što znači globalizacija u punom smislu te riječi, gdje je jedan događaj u Kini pokrenuo promjene globalno. To je uistinu velika prekretnica. Drugi globalni kontekst koji se dogodio je sigurnosni karakter, a to je ova ruska invazija na Ukrajinu, koja je u kontekstu činjenice da ste svi vi ili već pravnici ili ste budući pravnici, koja nam postavlja pitanje koliko nam danas vrijedi međunarodno pravo. To je temeljno pitanje ovoga što svjedočimo zadnjih nekoliko mjeseci, gdje jedna država, i to stalna članica Vijeća sigurnosti, izvrši agresiju i invaziju na drugu državu, članicu Ujedinjenih naroda, samostalnu državu, neovisnu, slobodnu državu, i sada već 120 dana, dakle 4 mjeseca, traje ta agresija sa devastirajućim posljedicama, ne samo za koncept globalnog upravljanja, međunarodno pravo ili načela na kojima se uopće temelji međunarodni poredak, nego jednom velikom tragedijom za ukrajinski narod, od tisuća mrtvih do 6 milijuna izbjeglih izvan zemlje, 13 milijuna problem unutar zemlje, nevjerojatno ratnom štetom, destrukcijama koje će zahtijevati godine pa doslovno i desetljeća da se tako velika zemlja sa ovako velikim razaranjima obnovi i ponovno stane na noge.